znači 23. prvenstvene utakmice u okviru 28. kola HT prve Hrvatske lige. Naša će momčad gostovati na šibenskom Šubićevcu, znači opet sa Šibenčanima, u nedjelju od 17 sati i 5 minuta na ovoj preskonferenciji. Žera Nenad Bjelica i naš prvotrenac Darko Nejasmić, a ja ću riječ prepustiti Nenadu. Hvala Miha, lijep pozdrav svima vama. Što se tiče momčadi, imamo skoro cijeli kadar na raspolaganju, osim Mancija, Bartoleca, Miloša, Jercega koji će odigrati još jednu utakmicu za B momčad. Svi su na raspolaganju, isto Lončar koji ima tri žuta kartona, neće bit u kadru, kadru momčadi. Kažem, imamo na raspolaganju 26 igrača, vjerujem da smo se dobro pripremili za nedjelju utakmicu. Smo pod pritiskom rezultata i naravno sami sebi pravimo pritisak, želimo svaku utakmicu pobijediti, tako je i u nedjeljnoj utakmici, želimo se samo fokusirati na tu nedjeljnu utakmicu, ne na ono što dolazi poslije. Ali upravo ste, bit će svaka utakmica vrlo, vrlo važna, tako da kažem, priprema utakmice dobra bila ovaj tjedan, dečki su dobro radili, vjerujem da ćemo to pokazati u nedjeljnom terenu. Ponovite onakvu formu iz odnijesa. Spreman sam, naravno da sam. To sam i trenirao, sve da sam bio odvijeljen da bi šta manja prilagodna bila sada kad se vratim. I zašto ne? Zašto ne ponoviti? Isto tako, moramo priznati da pogodi u ovom proljeću utakmicama u derbijima protiv Dinama i Rijeke smo imali možda onako malo sreće u odnosu na te neke utakmice u kojima nismo imali. Tako da na kraju mislim da se ta sreća ili količina sreća se izjednači manje više. Nekad kad više napraviš i više zaslužiš, ne pobjediš, nego ne riješiš, a nekad pobjediš iz jednog šuta ili iz autogola. Tako da trebamo samo nastaviti raditi, trebamo težiti tome da budemo u svakoj utakmici na maksimumu zalaganja, da gledamo da smo stvarno kao momčad svih 11 igrača na terenu, znači doći i rezultati, i onda te utakmice možda koje idu u pravcu nerešenog će se okrenuti na našu stranu. Znači biti sigurno jedna promjena, a možda će biti 3-4, vidit ćemo još do nedjelje. Vraća se u kadar Mile koji nije igrao, Škorić, isto tako Bohater koji bili su bolesni, vraćaju se u konkurenciju za momčad, tako da dječak može biti nekoliko promjena. Dobro, ja moram istaknuti da sam poslije ove zadnje utakmice prvi put od kad sam u hrvatskom nogometu, a sada je to skoro 4 godine, komentirao onako light, komentirao i dao neko light mišljenje svoje osuđenje. Do sad to nije bio slučaj. Ja mislim da imamo kvalitetnih sudaca, ja sam to nekoliko puta rekao. Bio sam u Italiji, bio sam u Austriji, bio sam u Poljskoj radio i mislim da je kvaliteta sudaca naših bolja nego u tim zemljama. Ono što isto mislim je da gospodin Bruno Marić, koji je predsjednik sudačke organizacije, isto treba određeno vrijeme da, kao što jedan trener treba svoju ekipu napraviti, tako i jedan predsjednik sudaca treba isto napraviti filter, i to se ne može napraviti u 3 mjeseca, ali u 6 mjeseci.